Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Kliknite na portal svijetljepote.hr. Stručno predavanje i prezentaciju novih uređaja na Cosmetic Newsu imala je i tvrtka Lah iz Velike Gorice, dugogodišnji izlagač ovog specijaliziranog kozmetičkog sajma. Novi aparat Kriodin Supreme veliki je hit na tržištu kozmetike pri izvođenju tretmana mršavljenja, a nova tehnologija povezana sa krioterapijom na njihovom je izložbenom prostoru izazvala velik interes i pozornost posjetitelja. O tehnici koja pruža termodinamičku terapiju. Indikacije primjene su vrlo široke, od pokretanja spornog metabolizma do analgetskog učinka koje je moguće izvoditi, ubrzane potrošnje kalorija, dakle sve što ubrzavamo sa Kriodin Supremom iskorištava se u svrhu ljepote i našeg zdravlja. Svestranost uređaja Kriodin Supreme je velika, a njegov je princip rada temeljen na poboljšanoj krioterapiji obogaćenoj multipraktičnim nastavkom, vakumskom sondom. Od vakumske kriolipolize, krioterapije, vakumske diatermije, dijatermije, termodinamičke obrade, znači korištenja diatermije i krioterapije i vakumske terapije. Postupak diatermijskog zagrijavanja tkiva već je dobro poznat. Multifunkcionalnost i svestranost ovog aparata prije svega se očituje u velikom broju tretmana koji se mogu izvojiti sa njim. Diatermija već je dobro poznata stvar, dok je kriolipoliza nešto novo što predstavljamo. Postupak izvođenja kriolipolize je vrlo jednostavan. Znači, prilikom pristajanja sonde na samo tijelo dolazi do uvlačenja kože u posebno oblikovani vakumsko-termodinamički aplikator. Vakumskom manipulacijom to tkivo izoliramo, pod navodnicima, od ostalog tkiva. Na taj način djelujemo vrlo lokalno i usmjeravamo djelovanje točno tamo gdje mora biti. Prilikom izazivanja tih niskih temperatura, i to isto jedna od vrlo velikih kvaliteta aparata, dolazi do izvlačenja topline, dakle, iz našeg tijela, iz tog tijela koje je zahvaćeno u aplikatoru, i dolazi do oštećivanja stanica masnoće i pokreće se sistem apoptoze, dakle riječ je o jednom procesu gdje naše tijelo i naši metabolički sistemi uklanjaju oštećene stanice masnog tkiva, u ovom slučaju to je depozita masnoća. Rezultati tretmana uređajem Kriodin Supreme nisu vidljivi odmah, ali nakon 2-3 tjedna potiče se dodatno sagorijevanje masti u tijelu i ubrzava metabolizam. Kriolipoliza kad sinom potakne, ona jako dugo djeluje, a pošto hladnoćom preko biofeedbacka i stimulacije samog hipotalamusa djelujemo na ubrzavanje metabolizma i imamo jako veliki efekt na trošenje kalorija. Dakle, neovisno o tome šta klijent radi kasnije, da li bilo trčanje, hodanje, da li se bavio s nekom drugom fizičkom aktivnošću, potrošnja kalorije se povećava. Na taj način djeluje se i nakon same terapije. Nedvojbeno je kako je uz pomoć termodinamičke terapije zagrijavanja i hlađenja tkiva te rastezanja vlakana, poznato je pod nazivom Fiber Fitness, olakšan put prema vitkoj liniji. A mi samo možemo zaključiti kako je Kriodin Supreme uređaj poželjan u svakom kozmetičkom centru ili salonu za uljepšavanje.